Kviz iz Biblije. 15 pitanja o Mojsiju da provjerimo vaše znanje iz Biblije. U komentar napišite točne odgovore i koliko ste točnih odgovora sveukupno imali. Bog vas blagoslovio i sretno. Prvo pitanje. Kako je Mojsijeva majka spasila bebu Mojsija od egipatskih vojnika? Pod A. Sakrila ga je u špilji. Pod B. Stavila ga je u košaru i pustila niz rijeku. Pod C. Poslala ga je u drugo pleme. Pod D. Skrila ga je u podrum. Točan odgovor je pod B. Stavila ga je u košaru i pustila niz rijeku. Drugo pitanje. Kroz što je Bog razgovarao s Mojsijem u pustinji? Pod A. Kroz goruće grmlje. Pod B. Kroz anđela. Pod C. Kroz oluju. Pod D. Kroz kamene ploče. Točan odgovor je pod A. Kroz goruće grmlje. Treće pitanje. Što je Mojsije rekao da je Bog zapovjedio faraonu? Pod A. Da pusti njegove ljude da odu iz Egipta. Pod B. Da izgradi piramidu. Pod C. Da se pokori egipatskim bogovima. Pod D. Da pošalje vojsku u rat. Točan odgovor je pod A. Da pusti njegove ljude da odu iz Egipta. Četvrto pitanje. Koliko je zala Bog poslao na Egipat? Pod A. 5. Pod B. 7. Pod C. 10. Pod D. 12. Točan odgovor je pod C. 10. Peto pitanje. Koje je posljednje zlo uvjerilo faraona da pusti robove? Pod A. Smrt prvorođenih. Pod B. Tama. Pod C. Kuga. Pod D. Tuča. Točan odgovor je pod A. Smrt prvorođenih. Šesto pitanje. Kad se faraon predomislio i poslao vojsku za robovima, gdje su se oni sastali? Pod A. U pustinji Sinaj. Pod B. Na obali Crvenog mora. Pod C. U gradu Jerihonu. Pod D. Na planini Horeb. Točan odgovor je pod B. Na obali Crvenog mora. Sedmo pitanje. Što je Bog preko Mojsija
uradio da spasi narod na obali Crvenog mora? Pod A. Poslao oluju da potopi Egipćane. Pod B. Podijelio more kako bi narod prešao. Pod C. Poslao anđele da se bore protiv Egipćana. Pod D. Otvorio tunel kroz more. Točan odgovor je pod B. Podijelio more kako bi narod prešao. Osmo pitanje. Kada su Egipćani pokušali slijediti Izraelce kroz Crveno more, što se dogodilo? Pod A. More se zatvorilo i potopilo ih. Pod B. Izraelci su ih napali i pobijedili. Pod C. Egipćani su se predali. Pod D. More se pretvorilo u led. Točan odgovor je pod A. More se zatvorilo i potopilo ih. Deveto pitanje. Gdje je Bog dao Mojsiju 10 zapovjedi? Pod A. Na planini Sinaj. Pod B. U vrtu Eden. Pod C. U Jeruzalemu. Pod D. U pustinji Paran. Točan odgovor je pod A. Na planini Sinaj. Deseto pitanje. Što su Izraelci napravili na planini Sinaj, što je razljutilo Boga? Pod A. Napravili su zlatno tele i klanjali mu se. Pod B. Pobunili su se protiv Mojsija. Pod C. Odlučili su se vratiti u Egipat. Pod D. Odbili su slušati Božje zapovjedi. Točan odgovor je pod A. Napravili su zlatno tele i klanjali mu se. 11. pitanje. Koliko su Mojsije i narod putovali do obećane zemlje? Pod A. 10 godina. Pod B. 20 godina. Pod C. 40 godina. Pod D. 50 godina. Točan odgovor je pod C. 40 godina. Dvanaesto pitanje. Što su Mojsije i narod jeli u pustinji? Pod A. Kruh i ribu. Pod B. Manu i prepeličje meso. Pod C. Med i smokve. Pod D. Pšenicu i grožđe. Točan odgovor je pod B. Manu i prepeličje meso. Trinaesto pitanje. Kako se zove obećana zemlja u koju je Bog poslao Mojsija i narod? Pod A. Kan'an.
Pod B. Babilon. Pod C. Egipat. Pod D. Asirija. Točan odgovor je pod A. Kan'an. Četrnaesto pitanje. Tko na kraju nije ušao u obećanu zemlju? Pod A. Mojsije. Pod B. Jošua. Pod C. Mirjam. Pod D. Aaron. Točan odgovor je pod A. Mojsije. Petnaesto pitanje. Tko je na kraju uveo narod u obećanu zemlju? Pod A. Mojsije. Pod B. Jošua. Pod C. Kaleb. Pod D. Aaron. Točan odgovor je pod B. Jošua. U komentar napišite svoje točne odgovore i napišite koliko ste točnih odgovora sve ukupno imali. Bog vas blagoslovio. Amen.